Dobrodošli u novi projekt naše Hajduka. Projekt kojim će navijači postati većinski vlasnici Hajduka. Hajduk te treba i naš Hajduk te treba. Ovo je idući korak u budućnost Hajduka, a za njegovo ostvarenje potreban je svaki navijač. Veliki broj članova je ključan za uspjeh projekta, a u dogovoru s Hajdukom odlučeno je da će odjel za članstvo uskoro početi voditi udruga Naš Hajduk. Ključno je naglasiti kako se sukladno dogovoru društava prijatelja Hajduka i udruge Naš Hajduk, članarine koje se prikupe iz baze pojedinog društva prijatelja Hajduka uplaćuju Hajduku u ime i za račun udruge Naš Hajduk, a što znači da se odnosno na Hajduk tako uplaćena članarina smatra pozajmicom udruge prema Hajduku. Takvom uplatom pojedini član iz baze društva prijatelja Hajduka postaje punopravni član udruge Naš Hajduk, izjednačen i ravnopravan u svojim pravima sa svim drugim članovima udruge Naš Hajduk. No istom tom uplatom pojedini član iz baze društva prijatelja Hajduka i dalje ostaje član tog društva prijatelja Hajduka koji nastavlja svoje djelovanje na isti način kao i do sada. A što Hajduk ima od toga? Pogodnosti za Hajduk su također velike. Od članarina koje su uplaćene na opisani način, Hajduk sada raspolaže punim iznosom, za razliku od dosadašnjeg načina u kojemu je zbog PDV-a raspolagao sa 75% iznosa. Nadalje, rapidno je povećanje broja članova. Već u siječnju 2016. godine dostignut je broj članova kojim je završila 2015. godina, a u ožujku je ostvaren broj od ukupno 30.000 članova. Iz navedenog proizlazi da su se 2015. godine u prosjeku dnevno učlanjivale 42 osobe, dok su se u 2016. godini dnevno učlanile prosječno 423 osobe. Izvjesno je da će Hajduk posredno imati velike benefite, na primjer znatno bolju pregovaračku poziciju kod sponzora, povećan broj potencijalnih konzumenata Hajdukovih proizvoda, pretplatnika i gledatelja. Hajduk će i dalje raspolagati svim sredstvima prikupljenim od članarina, jer se one uplaćuju direktno na račun kluba. Naš Hajduk je u suradnji s agencijom Ipsos proveo anketu koja je utvrdila da je najveći motiv za članstvo održavanja na životu modela upravljanja kojeg provodi udruga Naš Hajduk. Anketa je pokazala i da više od 90% članova naše Hajduka podržava ovaj projekt. Može se zaključiti da bi u slučaju bilo kojeg drugog modela došlo do opadanja broja članova, što ne bi bilo dobro kako za Hajduk, tako i za sve njegove sponzore. A pravi je potez imati navijače Hajduka u sebe. Zato budi uz Hajduk i budi uz Naš Hajduk. S riječi na djelo.